Većina ljudi misli da starenje dolazi s godinama, ali istina je mnogo brutalnija. Ono počinje u glavi. Ako želiš znati zašto neki ljudi izgledaju mlađi kako stare i koju grešku većina pravi nesvjesno, ostani do kraja. Da li te je ikada zaustavio neko ko jednostavno nije mogao vjerovati tvojim godinama? Možda su mislili da si godinama, ako ne i cijelu deceniju mlađi nego što zapravo jesi. U početku to može izgledati kao običan kompliment, ali šta ako ti kažem da izgledati mlađi od svojih godina nije samo stvar dobrih gena ili njege kože. To je znak, pokazatelj nečega mnogo dubljeg, nečega skrivenog u tvojoj psihologiji, tvom načinu razmišljanja i čak i tvojim životnim izborima. Ljudi koji izgledaju mlađe često dijele posebne psihološke osobine i danas ću ti otkriti koje su to. Ako ti je ikada rečeno da ne izgledaš svojih godina, obrati pažnju jer bi ovo moglo objasniti zašto. Prije nego što počnemo, obavezno pritisni dugme za sviđanje i preplati se, jer ću dijeliti još ovakvog sadržaja koji otvara oči i ne želiš to propustiti. 1. Imaš nesalomiv duh. Da li si primijetio kako neki ljudi prolaze kroz životne oluje, a ipak izgledaju netaknuto? Suočavaju se sa gubicima, izdajama i problemima, ali njihova tajna je nesalomiv duh. Stres i emocionalni teret ostavljaju trag na tijelu, licu i energiji, ubrzavajući starenje. Ljudi koji izgledaju mlađi znaju ovladati svojim emocijama i ne dopuštaju stresu da diktira njihov život. Oni se ponovo podižu nakon udaraca i ne dopuštaju da modrice ostanu. Njihova lica zrače snagom, koža je blistava, a oči pune života. Oni odbijaju da ih negativnost ili prošlost definišu. Ako ti je ikada rečeno da izgledaš mlađi od svojih godina, možda već posjeduješ ovu unutrašnju snagu. Ako ne, sada je vrijeme da otpustiš ono što ne možeš kontrolisati, pronađeš snagu u borbama i nastaviš dalje. Smijeh, radost i otvorenost prema životu čuvaju tvoju mladost, jer mladolikost nije samo u godinama, već u snazi koju nosiš, otpornosti koju pokazuješ i energiji koju zračiš. Nauči da se podižeš, da se smiješ unatoč teškoćama i da živiš s hrabrošću i otvorenim srcem. 2. Prihvataš promjene umjesto da ih se bojiš. Da li si ikada upoznao nekoga ko, uprkos godinama, ima neuzostavljivu energiju? Oni se kreću kroz život sa radoznalošću i otvorenošću, gotovo dječjom. Njihova tajna za ostanak mladim je prihvatanje promjena umjesto straha od njih. Tvrdoglavost i opiranje novim iskustvima ubrzava starenje. Postaje krut, navike ponavljajući, a tijelo održava nespremnost da se prilagodi. Ovo se vidi u držanju, izrazu i energiji, bore, ukočenost, osjećaj, postojanje bez življenja. Oni koji djeluju bezvremeno ne dozvoljavaju da ih vrijeme definiše. Umjesto prošlosti dočekuju nova iskustva. Umjesto presar sam, kažu zašto ne. Stalno uče, istražuju i rastu izvan zone komfora. Ta fleksibilnost je moćno oružje protiv starenja. Postaje oštar, duh živahan, a izgled mladalački. Njihova lica ne nose težinu kajanja, već zrače energijom i radošću. Starenje nije samo u godinama, već u stavovima prema promjenama. Oni koji se opiru starije brže, ali oni koji teku sa životom ostaju mladi, u izgledu i duhu. Prihvatanje nepoznatog, stalna radoznalost i otvorenost prema životu čuvaju mladost i energiju koja inspirira druge. Pitanje je, da li tebe vrijeme diktira ili ti krojiš svoj put? 3. Tvoj je uvijek radoznao. Da li si ikada upoznao nekoga čija je energija toliko živa da djeluju netaknuto vremenom, bez obzira na godine? Mogu imati 40, 50 ili 60, a ipak zrače iskrom mladosti. Njihova tajna nisu geni niti skupa njega kože, već radoznalost. Prava mladost počinje u umu. Onog trenutka kada prestaneš biti radoznao, prestaneš učiti i postavljati pitanja, počinješ stariti na načine koje nijedna krema ne može popraviti. Ljudi koji dozvole da život postane rutina, polako gube energiju. Njihov postaje tup, tijelo je iscrpljeno, a to se vidi u držanju, očima i načinu govora. Oni ne žive, već samo postoji. Nasuprot njima, radoznali ljudi stalno istražuju svijet, druge ljude i sebe.
uče nove stvari, započinju hobije i život vide kao avanturu, a ne teret. Njihovi umovi ostaju oštri, a tijelo ih prirodno prati. Nauka potvrđuje da mentalna stimulacija usporava kognitivno propadanje i proces starenja. Takvi ljudi imaju sjaj u očima, živahne izraze i mladalačku energiju. Ako izgledaš mlađi nego što jesi, moguće je da je razlog upravo to, radoznao koji odbija da se ugasi. 4. Slobodno izražavaš svoje emocije. Da li si ikada primijetio kako neki ljudi nose težinu cijelog svijeta na svom licu? Njihove oči djeluju umorno, izrazi otvrdnuto, a prisustvo teško, kao da ih je život iscrpio. Nasuprot njima, ljudi koji izgledaju mlađi imaju svjetlije oči, mekše izraze i lakšu energiju. Razlika je u emocionalnom izražavanju. Emocije nisu stvorene da budu potisnute. Kada zadržavaš tugu, bijes ili frustraciju, tijelo upija tu napetost. Ona se nakuplja, povećava stres i s vremenom se urezuje u lice kroz napetost, bore i iscrpljenost. Ljudi koji stalno skrivaju emocije rijetko se potpuno smiju, rijetko govore istinu i nosi emocionalni teret koji ubrzava starenje. S druge strane, oni koji stare graciozno sebi dozvoljavaju da osjećaju. Kada su sretni, smiju se slobodno. Kada su tužni, ne pretvaraju se da je sve u redu. Govore, plaču i oslobađaju se. Ta emocionalna iskrenost održava njihovu energiju, izražajnost i mladalački izgled. Studije potvrđuju da otvoreno izražavanje emocija snižava stres i poboljšava fizičko i mentalno zdravlje. Ako izgledaš mlađi nego što jesi, možda to nije genetika, već činjenica da ne dozvoljavaš da emocije trunu u tebi, jer lice je odraz duše, a slobodne emocije održavaju mladost i tijela i duha. 5. Okružuješ se pozitivnom energijom. Da li si ikada ušao u prostoriju i odmah se osjetio iscrpljeno, kao da je zrak težak, ili proveo vrijeme s nekim ko te već nakon nekoliko minuta ostavi bez energije? Energija je zarazna i ako se stalno izlažeš negativnosti, to ne utječe samo na tvoj već i na tvoje tijelo, ubrzavajući starenje. Ljudi kojima se okružuješ imaju direktan utjecaj na to kako izgledaš i kako se osjećaš. Ako si stalno okružen osobama koje se žale, kritikuju i šire pesimizam, nivo stresa raste, tijelo se napinje i s vremenom ta težina postaje vidljiva u tvom držanju, na licu i u opštoj iscrpljenosti. Zato neki ljudi djeluju starije nego što jesu, nose energiju okruženja koja ih polako troši. S druge strane, ljudi koji izgledaju mlado bez obzira na godine pažljivo biraju svoje okruženje, provode vrijeme s onima koji ih podižu, inspirišu i donose smijeh umjesto prigovaranja. Nauka potvrđuje da pozitivne društvene veze smanjuju hormone stresa i usporavaju starenje. Smijeh, povezanost i podrška ne hrane samo duh, već održavaju tijelo vitalnim. Ako izgledaš mlađi nego što jesi, možda to nije slučajnost, već znak da si se okružio energijom koja te održava živim, jer mladost nije samo u izgledu, već u energiji koju nosiš, a ona zavisi od ljudi koje puštaš u svoj svijet. 6. Živiš sa strašću i svrhom. Da li si ikada pogledao nekoga i pomislio da izgleda umorno do života? Njegovo lice je bez izraza, držanje teško, a energija iscrpljena, kao da samo prolazi kroz dane. Zatim uporedio s nekim ko zrači životom, čije se oči zapale kada govori o svojim snovima i čije prisustvo djeluje živo. Razlika je u strasti i svrsi. Ljudi kojima nedostaje strasti često izgledaju starije od svojih godina. Kada život djeluje prazno i bez uzbuđenja, tijelo to osjeća. Emocionalna stagnacija utječe na i tijelo, isto kao i fizička neaktivnost. Postaje tup, duh se gasi, a lice počinje odražavati umor, težinu i odsustvo inspiracije. S druge strane, ljudi koji imaju svrhu bude se s osjećajem pokreta i smisla. Njihova strast ih pokreće iznutra i to se vidi s polja, u energiji, držanju i načinu na koji govori. Nauka potvrđuje da osjećaj svrhe smanjuje stres i poboljšava opšte zdravlje. Kada težiš nečemu što te uzbuđuje, mozak proizvodi hemikalije povezane sa srećom i vitalnošću, koje održavaju tijelo aktivnim i duh živim. Ako izgledaš mlađi nego što jesi, možda to nije genetika, već zato što imaš razlog da se raduješ svakom danu, jer mladost nije u godinama, već u osjećaju živosti iznutra, a oni koji žive sa strašću
rijetko ikada zaista ostare. 7. Puštaš prošlost. Da li si ikada vidio nekoga ko nosi težinu svoje prošlosti na licu? Njihove oči djeluju umorno, izraz udaljen, kao da su zarobljeni u uspomenama iz kojih ne mogu pobjeći. Držanje za kajanje, krivicu ili ogorčenost ne utječe samo na već i fizički mijenja tijelo. Prošlost stvara stres, napetost i s vremenom ubrzava starenje. Svaka neriješena bol, svaka greša koju stalno premotavaš ostavlja trag na zdravlju. Hormoni stresa rastu kada se držiš onoga što ne možeš promijeniti, što dovodi do preranog starenja, bora i iscrpljenog izgleda. Ljudi koji nose gorčinu često djeluju teški, otvrdnuti i umorni, kao da ih je život iscrpio, ali postoje i oni koji izgledaju lagano, živahno i mladoliko, bez obzira na godine. Njihova tajna je u tome što ne dozvoljavaju da ih prošlost definiše. Oni puštaju ono što je bilo i biraju sadašnjost, rast i iscjeljenje. Nauka pokazuje da oprost i svjesnost smanjuju stres i poboljšavaju zdravlje. Kada pustiš zamjerke i kajanja, tijelo oslobađa napetost i vraća vitalnost. Ako izgledaš mlađi nego što jesi, možda je to zato što ne nosiš teret prošlosti, jer prošlost je težina, a oni koji je otpuste nose lakoću i sjaj koju vrijeme ne može dotaknuti. Zaključak. Ako si se ikada pitao zašto izgledaš mlađi od svojih godina, sada znaš. Nije samo u genetici, već u tvom načinu razmišljanja, tvom načinu života i tvojoj energiji. A ako još ne izgledaš mlađi, možda je vrijeme da usvojiš ove snažne psihološke navike. Ako ti je ovaj video bio koristan, ne zaboravi da pritisneš dugme za sviđanje i preplatiš se za još sadržaja koji otkriva skrivene istine o životu i psihologiji. Podijeli ovo s nekim koga stalno miješaju s mlađima. Možda će im biti jednako fascinantno kao i tebi. A sada mi reci u komentarima koja je najluđa greška u procjeni godina koju je neko napravio tebi. Volio bih čuti tvoje priče. Ostani mladolik, ostani snažan i vidimo se u sljedećem videu.